Ova manifestacija zaista je postala važna za grad Kutinu. Općenito, evo, vinski turizam je u svijetu u nekoj uzlaznoj putanji, tako da evo i mi nastojimo biti u trendu. Evo, ovo je već 21. izložba vina ove godine i ono što nam je drago i u svom 21. izdanju zaista okupila je brojne proizvođače vina, ali ne samo i proizvođače vina, nego i brojne udruge i obrte koji će evo ova dva dana zaista ponuditi našim posjetiteljima vrhunska svoja vina i svoje ostale domaće proizvode. Pa evo ove godine na 21. izložbi vina, Mosla vina, izložbi vina Hrvatske i vina izvorni sorti, zaprimili smo ukupno 151 uzorak iz svih regija, gotovo svih regija vinogradarske Hrvatske. U odnosu na ranije godine, gdje stojite sa brojem? Evo sa brojem u odnosu na lanjski 158, to je nešto malo manje, ali po kvaliteti nisu ništa puno slabiji uzorci nego prošle godine. Što se tiče sorata, što možemo očekivati? Možemo očekivati velik broj sorata, ove godine ukupno 3 sorte više nego prošle godine, imamo ukupno 31 sortu, od čega je 8 autohtonih sorata. Definitivno je ovo važna manifestacija za grad Kutinu, prije svega za njene gospodarske potencijale, a Škrlet je jedan od tih potencijala koje treba razvijati. Izložba vina već preko dva desetljeća zapravo podiže kvalitetu onoga što zapravo ovaj naš moslavački kraj može ponuditi kao svoj autohtoni proizvod, i to je glavni cilj i možda najbolja preporuka za sve one koji trebaju doći u Kutinu i na područje Moslavine zapravo da dođu kušati Škrlet. Naravno da je značaj ove manifestacije ogroman, postoji jedna od strateških odrednica naše županije je i turizam, a kao što znate ovo je jedina vrijedna izložba autohtonih vina u Moslavini, pošto su Moslavci poznati kao proizvođači vina, svake godine sve bolji i bolji. Tako da više ne boli glava od ovih vina, nego je samo veselje u srcima i u duši. Mi se ponosimo što je na našoj turističkoj karti županije ova manifestacija na visokom mjestu kao tradicionalna 21. manifestacija ove godine, i nadam se da će organizatori dalje tako nastaviti uspješno i da nas veseljavaju.